Da li su Slaveni koji dolaze, iz toga se onda izdvajaju posebno Srbi, a posebno Hrvati, ili Srbi već jesu bili, negdje je bilo čak, dakle, da su u stvari svi u tom trenutku bili Srbi, pa da je onda iz toga se izdvajalo. Kako na to danas gleda znanost? Dakle, pitanje identiteta Srba ili etnogeneze Srba u to doba, ja mislim da tek zaslužuje još dodatnih istraživanja i diskusija. O hrvatskom primjeru se puno više raspravljalo. Nedavno je objavljen jedan članak u kojem se zastupa teza da zapravo taj pojam Srbi u 9. stoljeću koji se javlja u Franačkim analima, a onda Sorabi koji se istovremeno javljaju u Lužicama, gore danas u Njemačkoj, je termin koji su njemački govoreći autori koristili za označavanje Slavena. Dakle, to nije neka posebna etnička skupina, nego jedan od termina kojim su se označavali Slaveni. Mislim, taj rad zaslužuje malo više diskusije i pažnje, dakle ne mogu reći da se s tim slažem, samo upozoravam da postoji i takvo mišljenje. Mislim da sa Srbima utoliko je isti slučaj kao sa Hrvatima, da su i oni zapravo kao narod nastali na ovom području. Dakle, nije bilo neke seobe Srba u ove krajeve, kao što nije bilo niti neke seobe Hrvata u ove krajeve.